Pozdrav svima i dobrodošli u Sportskih 15. Ja sam Tijan Jagarić i ovdje sam kako bi vam pomogao doći u vašu željenu sportsku formu. Nalazimo se u Gyms for You centru Nova galerija u Zagrebu i današnji trening napravit ćemo uz pomoć suspenzijskog trenažera. Suspenzijski trenažer odličan je za sve koji kreću sa treningom kod kuće ili u fitness centru ili relativno povoljan u usporebi sa drugom opremom, mobilan je pa ga možete svugdje nositi i postaviti i također možete mnogo vježbi raditi na njemu. Kao preduvjet za današnji trening bit će izvođenje nekih vježbi koje smo radili u početnim emisijama sa vlastitim tijelom, tako da ako već niste do sada, toplo savjetujem da pogledate i te epizode. Kao i dosadašnji naši treninzi, sastojat će se od tri dijela. Kroz uvodni dio radit ćemo vježbe mobilnosti i razgibavanja u svrhu postizanja punog opsega pokreta za glavni dio treninga. U pripremnom dijelu radit ćemo pripremne vježbe za trup, a u glavnom dijelu radit ćemo vježbe jakosti i izdržljivosti nogu, ruku i trupa u svrhu jačanja mišića i oblikovanja tijela. U nastavku ćemo proći opis i demonstraciju samih vježbi, a nakon toga trening ćemo proći zajedno u cijelosti. Tako da za sada samo pozorno slušajte naputke. Prije nego što krenemo na demonstraciju samih vježbi, proći ćemo na koji se način ova sprava namješta. Ovisno o proizvođaču postoje minimalne razlike, no uglavnom postoji gornji dio koji se montira oko nekakve poprečne šipke, oko grane od drveta ili preko ulaznih vrata, te donji dio koji se stoji od hvatišta koji se mogu po potrebi produživati ili skraćivati. Glavno je postavljamo ispod drške te ih podignemo u visini ramena. Vrlo lagano ćemo se tijelom nagnuti u izad da nam opterećenje bude na rukama. Pazite da to bude stvarno blagi nagib kako ne bi došlo do ozljede. Iz te pozicije dlanovima guramo unazad dok istovremeno radimo kontrolirani potisak iznad glave. Napravit ćemo 8 ponavljanja. Dlanove postavljamo na hvatišta te ih podižemo iznad glave klečeći na jednom koljenu. Pripazimo da su nam trake uvijek blago napete. Kao i obično, kontroliranim pokretom spuštamo naizmjenično jednu pa drugu ruku. Napravit ćemo 8 ponavljanja nakon čega ćemo zamijeniti noge i ponoviti isto. Rollout je izvrsna vježba ako ju znate pravilno izvesti. Aktivno želimo stisnuti trbušne mišiće da su nam leđa blago pogrčena. Spuštamo se licem prema tlu potiskujući tijelo prema naprijed. Ako vam je trenutno teško, radite samo do pola dok osjećate da možete kontrolirati leđa. Nastojimo zadržati tu poziciju trupa prilikom spuštanja i podizanja. Kombinirat ćemo dvije poznate nam vježbe. Rukama ćemo se osloniti na drške te se cijelim tijelom nagnuti nad njih. Ovisno o stupnju pod kojim se nagnete naprijed, bit će vam lakše ili teže. Nakon podizanja iz kleka izvodimo rollout sa stopala koji smo u pripremnom dijelu radili s koljena. Vrlo je slična vježba bugarskom čučnju koju smo radili u treningu sa štapom, osim što će nam stražnja noga sada biti puno pokretljivija, te ćemo sa rukama pratiti suprotan rad nogu. Vježba u stvari simulira trkački korak i napravit ćemo najprije desnu pa lijevu nogu. Kao što smo do sada naučili, sve oblike povlačenja ispred sebe uglavnom nazivamo veslanje. Opruženim rukama primamo za hvatišta te se naginjemo unazad. Kao i kod sklekova, ovisno tome koliko se nagnete, bit će vam lakše ili teže. Tijelo držimo zategnuto i potpuno ravno. Ukoliko se spustite niže dolje, možete blago pogrčiti koljena kako vam se ne bi sklizalo. Laktove povlačimo i na kraju čvrsto stisnemo leđa i ramena. Trake ćete podesiti da budu oko 20 cm od tla. Ležimo na leđima, a stopala su oslonjena na najniže hvatište. Podignutih kukova privlačimo stopala te ih opružamo cijelo vrijeme nastojeći zadržati kukove odvojene od tla. Ukoliko vam je ovo prezahtjevno, možete raditi sa kukovima spuštenim na tlo. Upor je na dlanovima kao i za sklek, a stopala su oslonjena na hvatišta. Zadržavajući ponovo trup čvrst i stabilan, privlačimo koljena i zamišljamo kao da ih potiskujemo između laktova. Istim putem mirno i kontrolirano vraćamo se nazad i u završnoj poziciji pazimo da nam kukovi ne propadaju, nego je cijelo tijelo u istoj ravnini. Ako se osjećate dovoljno stabilnim, možete pokušati na prednju verziju s opruženim nogama. Danas nam je u interesu i mišićna izdržljivost, tako da ćemo skratiti vrijeme odmora između svakih vježbi. Radit ćemo 40 sekundi vježbe jednu za drugom sa 10 sekundi odmora između. Pripremite da krećemo za 5, 4, 3, 2, 1, može. Glavno je postavljamo tu. Idemo.
zadnji. Dobro. Prelazimo na drugu vježbu. Idemo. 8 ponavljamo u svaku stranu. Povlačimo rame iza. Zadnji. Druga noga. Još jedan. Dobar. Prelazimo na pripremni dio. Vježba roll out. Ovdje ćemo spustiti ručke malo bliže podu. Prijamo skroz dole. I radimo 8 ponavljanja. Leđa lagano pogrbimo. Trbuh istisnut. I može. Zadnji. Dobar. Sad ćemo ponovno malo povući višlje i pripremiti se za glavni dio. Peti vježbi imamo, 40 sekundi radimo svaku, 10 sekundi odmora između. 5 sekundi krećemo, pripremimo se, može. Dobar. Prelazimo na sprinterski čučanj. Tražnu nogu bacimo iza. I pripremimo se. Može. Dobar, promijenimo nogu. Može. Dobar. Idemo dalje.
vježbe za leđa. Prelazimo na veslanje. Može. Povlačimo iza čvrsto leđa, ramena, lopatice, iza sve utegnemo. Puštamo dole blizu poda. Stombala stavljamo. I krećemo. Povlačimo pete prema sebi. Kukovi su visoko. Malo ćemo samo povisiti. To, stopalo bacimo ponovo i krećemo. Bio jedan krug našeg treninga. Broj ovakvih krugova, kao i obično, ovisit će o vašim sposobnostima. No gađate negdje između 2 i 5 krugova. Sve vježbe koje smo prošli u dosadašnjim treninzima možete međusobno kombinirati. Bitno je samo da u svakom treningu imate barem jednu vježbu za gornji dio za povlačenja, barem jednu vježbu za gornji dio za potiske, barem 2 vježbe za noge i za kukove i barem 2 vježbe za trup. Kao i do sada, pišite mi na društvene mreže kako vam mogu pomoći dostići vašu željenu sportsku formu i kako vam idu treninzi. Zapratite Coach4U, Gyms4U i Televiziju Zapad na društvenim mrežama. Do idućeg treninga, bok!